osoba vrlo, vrlo jasno naglasio da u ovom vremenu ispred nas nećemo razgovarati o problemima Bosne i Hercegovine, da ćemo njih rješavati dole, a da ćemo od prijatelja iz Europske unije tražiti ohrabrenje da taj integracijski proces zaživi do kraja i da negdje onaj prekinutu nit, možda u zadnjih 12 mjeseci od jedne uspješne 16. godine kad smo isto dolazili ovdje razgovarali o ovim temama, smanje više povjerenja da ćemo predati onaj zahtjev za članstvo i tako dalje, dođemo u poziciju da ponovo se vratimo i da uz jedan mali reset one dinamike sad i ubrzamo kako bi u ovom prethodnom vremenu koji ispred nas, ja držim najdalje 12 mjeseci, riješili pitanje i MAP-a i kandidatskog statusa, kad je pitanje Europska unija. I naravno, nećemo previše obećavati, obećanje mi još imamo, na nama je sad da riješimo pitanje nekoliko mjeseci ispred nas, kako iduća izborna godina nas ne bi ponovno izbornim aktivnostima teretila da ostanemo u neizvršenju svojih planova koje smo svi preuzeli, tako da ću ja uzeti na sebe, to sam preuzeo kao obavezu dinamiku, da okupimo sve lidere u Bosni i Hercegovini, da ponovno prođemo sve one planove i agendu koje smo sami napravili i da je na neki način stavimo u vrijeme do kraja ove godine, što sve možemo uraditi, možemo jako mnogo. Znači, nema ni jednog razloga da preuzete obaveze i kad je u pitanju europski proces i MAP ne završimo u ovoj godini što se nas tiče, a onda je naravno institucija ovdje da to vide na jedan pravi način i zbog toga su ovi sastanci jednostavno da skrenemo pozornost, da ćemo ponovno dati jedan novi impuls, a osim toga želimo vrlo jasno poručiti da u komunikaciji sa našim susjedima želimo jednostavno ponovno Bosnu i Hercegovinu staviti u središte njihovog interesa na krajnje pozitivan način. Tako da ćemo ovih dana dogovoriti i službenu posjetu gospodina Vučića Bosne i Hercegovine, službenu posjetu predsjednice Republike Hrvatske Bosne i Hercegovine, onda moguće napraviti jednu trilateralu kako bi u središte pažnje stavili ovo što danas imamo Bosni i Hercegovini, pa i njihov odnos Srbije i Hrvatske je preznačajan za Bosnu i Hercegovinu. I vjerujem da te stvari idu dosta dobro i sad ih na neki način planiramo. Sve bi se trebalo desiti kroz 8. i 9. mjesec. Kad se to desilo u Bosni i Hercegovini od tog obećavajućeg perioda kada je predata pa zatim i priznata aplikacija za europsko članstvo, evo gotovo svakodnevno se stvari usložnjavaju na političkom planu. Predsjednik Republike Srpske naziva okupacijom Podrinja strane Bošnjaka. Jutros održana je vanredna preskonferencija vaše kolege iz predsjedništva gospodina Izetbegovića koji to zove krivičnim djelom. Dakle, situacija ne da se pojednostavljuje, ne da se dovodi, smiruje na neki komunikacijski nivo, već se komplikuje. Pa to povjerenje je nestalo već zadnjih 12 mjeseci zbog toga stanja imamo koje imamo. Ja se nadam da ćemo svi imati hrabrosti i prihvatiti se ovog evropskog puta naše budućnosti, a napraviti jedan otpor, bar mi kao političari od 90. godina. Jednostavno, ne smijemo se vraćati u povijest, neko drugi treba razmišljati u tom vremenu. Naravno, mi trebamo na jedan odgovoran način se odnositi prema tim datumima, svim onim problemima iz vremena 90. i 95. godine, ali primarno se okrenuti u budućnosti. Moj zadatak će biti kako ponovno vratiti povjerenje, da možemo zajedno sjediti za stolom, ne preko mikrofona, da jedne drugima šaljemo poruku, nego da sjednemo, da se zatvorimo, pogledamo svoje planove, što smo sami preuzeli kao obavezu i što je jedina budućnost Bosne i Hercegovine. To će biti moj zadatak i na tome ću raditi intenzivno ovih 8 mjeseci. Kako su izglede da se novi izbori održe po novom izbornom zakonu? Potpuni. Izbori će sigurno biti u 10. mjesecu iduće godine i bit će po novom izbornom zakonu, po izmijenjenom izbornom zakonu. Nije to novi zakon, pa će se izmijeniti dopun izbornog zakonodavstva, on će se završiti u ovoj godini i sasvim je izvjesno da će prvi vikend 10. mjeseca 18. godine biti održani. Hoće li izmjene biti u skladu sa traženjem HDZ-a? Pa ono što nas interesuje je da budu najviši demokratski standardi postignuti s jedne strane, a s druge strane da jedan narod drugom ne bira predstavnike one institucije, imamo vrlo jasan prepoznatljiv nacionalni predznak, recimo klubove u Domu naroda, imamo klub Hrvata, logično da ga bira Hrvati, ali klub Bošnjaka, klub Srba ili ne znam, hrvatskog člana predsjedništva koji imate po logici stvari, treba sličan ambijent napraviti. Svi se mi oko toga slažemo, samo je pitanje te odgovornosti, kako preuzeti odgovornost, pa to stvarno napraviti kao izmjenu izbornog zakona. Da li ovaj prijedlog koji je sad u proceduri ili nešto korigira, na ono će svakako u parlamentarnoj proceduri kroz 10-11 mjeseci bi završeno, to sam sigurno. Imate li podršku Bošnjaka za ovu ideju ad hoc izbornih jedinica? U ovom trenutku svako pitanje koje mi stavimo na sto naći se kao sporno. Moj stav, da smo to već prethodno dogovorili, stav kolega iz SDA je da oko toga trebamo još jako puno pričati, da
to nije baš do kraja dogovoreno. Znači, ono što mi želimo je da ne uđemo u izbornu godinu, da u ovom vremenu 17. godine tu priču završimo. Puno vremena nije ostalo. Ja sam zagovarao to završimo čak sad do ljeta. Nismo stigli, ali 9. i 10. mjesec evo Ustavni sud je dao ove svoje vrlo jasne odrednice oko izbornog zakonodavstva, tako da sam siguran, 9. i 10. i 11. mjesec ćemo to završiti i naćemo mi tu konsenzus oko ključne stvari. A Pelješki most, čuli smo danas izjavu od gospodina Izetbegovića da to pitanje za BiH još uvijek nije rješeno. Bilo koje pitanje koje danas otvorimo, sa ovom razinom nepovjerenja dobit ćete sličan odgovor. Ja imam vrlo jasan stav oko Pelješkog mosta da smo dostigli najveći standard usuglašenosti između dvije države i kad su u pitanju profil, konstrukcija, ali što se tiče i strateške odrednice tog mosta, on previše znači pozitivnog i za Bosnu i Hercegovinu, tako da sam ja siguran da će on graditi sukladno dinamici, a imat ćemo ovih dana intenzivne razgovore, mi ćemo uz ovo sve što ja pričam pozvati vrlo brzo da i predsjednik Vučić dođe u Bosnu i Hercegovinu, to je negdje kraj 8. mjeseca, predsjednica Kolinda Grabar-Kitarović u 9. mjesecu, moguće da napravimo trilateralu i kroz to sve da na neki način spustimo tenzije, onda će i ova pitanja oko granice i ovog mosta dole i mostova na Savi postati pitanja drugog reda, oni su preznačajna, ali nećemo im davati neku dimenziju koja realno ne treba vezati, ovo je čisti biznis, ovdje nema ništa posebno što bi trebalo na neki način rješavati kao nacionalne interese. Tako da moramo se međusobno više uvažavati i sad tu klimu moramo ponovno vratiti. Imali smo je mi prije 2 godine, pa onda je nestala i sad evo ja ću uzeti sebi na zadatak zajedno s kolegama da to napravimo par mjeseci. Da, ako samo možete malo pojasniti, kako to da vi kad je Pelješki most, to je da. Nama važno u Hrvatskoj, vi kažete jedno, a gospodin Izetbegović drugo? Svako pitanje u Bosni i Hercegovini ćete bar 3 odgovora našta. Nama je sada da pokušavamo na neki način zajednički sadržatelj napraviti. Što se tiče Pelješkog mosta, ja se uvjeravam da je taj zajednički sadržatelj projekat koji je već napravila Republika Hrvatska, koji je prošao procedurama, ono što treba proći u Bosni i Hercegovini, ništa više od toga. Evropska unija je pozitivno reagirala i on uveliko pomaže i Bosni i Hercegovini, uveliko pomaže Neumu, koji je ovako kakav jest do kraja blokiran. Sad nekad 3 mjeseca, sad već 5 ili 6 mjeseci godišnje. Tako da je Pelješki most i strateški projekat. Naša, s druge strane, vidimo se jednim značajnim projektom Jadransko-Jonskog koridora koji želimo da ide kroz Popovo polje. Na opet Pelješki most bio jako bitan element da mi možemo zagovarati jednu drugu taktiku kako povezati čitav istok Evrope da ide kroz Bosnu i Hercegovinu, bar jedno 60 km, to je naše strateško pitanje. Neki ga razumiju, neki ga ne razumiju, ali možemo ajde.